Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu Sve za Android. U današnjem klipu ću vam pokazati kako da kontrolišete vaš računar pomoću vašeg telefona. Za to će vam potrebno biti ova aplikacija na telefonu, zove se Splashtop, kao i program koji ćete skinuti ovdje na vašem računaru. Aplikacija se zove Splashtop, odite na njihov official site i skinite streamer verziju. Kada ste skinuli streamer verziju, uđite unutra, napravite account i ulogujte se. Ok. Kada ste se ulogovali, instalirajte aplikaciju na vaš Android telefon. Ok, kada ste skinuli aplikaciju, ulogujte se ponovo ovdje na vašem telefonu. Naravno morate imati internet. I ovdje će vam prikazati vaše računare na koji imate na vašem akauntu. Sada ću vam objasniti šta znači ovo, samo da ubližim, kao ova antena ovdje i kada nema antenu, tipa ovdje. Ovako, kada ima antenu znači da niste povezani preko istog Wi-Fi uređaja, to jest ako niste povezani na isti internet. To znači da ne možete da uđete na taj kompjuter, već možete samo na ove gdje ste povezani preko istog interneta. Evo ja ću da uđem. I kao što vidite, on ovdje meni pokazuje moj računar. Također ako ste uključili rotaciju, on će da vam pokaže preko cijelog ekrana ovako, ali pošto meni nije uključena, neće ništa se pokazuje. Sad ovako, imate ovdje opcije kako da kontrolišete tastaturu i miš. Ok. Hajmo da proverimo da li radi. Evo vidite. Ja, na primjer, hoću da spustim ovaj Splashtop streamer. Ja ću ovdje da kliknem. Vidite. Ili, na primjer, ja hoću da uđem u Chrome. Evo. Eto. Sve radi. Naravno, ako hoćete sada da se na neki računar koji je daleko od vas priključite, morat ćete da platite full verziju. Evo, šta će da kaže ako pokušam da uđem. Evo, kao što sam rekao, da li hoćete da imate tipa na jedan mjesec ili na cijelu godinu uplaćen tu pro verziju koja će da vam omogućava da se povežete na bilo koji računar koji je preko vašeg akaunta povezan.